PD-a, bošnjačko-muslimanskih lobista, nova generacija političara, toksična sorta, dakle, donosi tako neizbalansiranu rezoluciju koja grliče Radmanu, je njemačka politika. Ona je sada i solemnizirana odlukom parlamenta kao vrsta naputka izvršnim vlastima kako da se ponaša. To što si agronom i stručnjak za rasplod svinja ne znači da nakon 30 godina ne moraš znati osnovne stvari. Dakle, njemački parlament, Bundestag, se bavi unutarnjim problemima Bosne i Hercegovine, imaju velike dizajne za Bosnu i Hercegovinu. Hrvatski parlament šuti. Umjesto da donese istu takvu deklaraciju, ali suprotiv ovog sadržaja, i da kaže, gospodo, dok je Hrvatska, to neće proći. To neće proći, dakle, nećemo ratovati. Nije to danas tema. Ali ratovali jesmo, i naši ljudi jesu, i tamo se radi o vitalnim interesima hrvatskog naroda, ne njemačkog. Ništa. I sada, 65 ili 70 dana prije izbora, nakon godinu dana zapomaganja, mojih govora u NATO-u, razgovora s nekim ljudima, visoki predstavnik ide u izmjenu izbornog zakona i Ustava Federacije. To ne zanima vaše redakcije. A sad ću vam ja reći. To mi je važnije od većine stvari o kojima sam ovdje. Pelješki most je gotov. Dakle, nekakav Švarc sad uzeo stvari u svoje ruke. Koliko mjeseci ga ja pozivam da to napravim? Jesam to rekao ozbiljno? Ne jedno. I u Atlantskom vijeću NATO-a prije 2-3 tjedna. I sad frajer to stvarno radi. Jel to moja zasluga? Nadao sam se takvom potezu i istovremeno ga se pribojavao. Jer vidim šta radi. Dakle, opet bez konzultacija sa hrvatskim, s nama, s hrvatskom pobjednicom u tom ratu, nekakav trotl iz ureda visokog predstavnika po diktatu Bokupitu koga, Berlina, Washington, ne znam, napiše izmjenu izbornog zakona i Ustava Federacije, jer centralni ustav ne mogu dirati, prema kojem se Hrvatima daje nešto, ali odmah se nešto uzima. Dakle, to je takva milost, to sramota.